Prema podacima Istarskog stožera za civilnu zaštitu, tijekom vikenda je bilo 20 osoba pozitivnih na koronavirus od ukupno 379 testiranih. U posljednjih 24 sata, kažu, rezultati testova pokazali su sasvim drugačiju sliku, po kojoj u Istarskoj županiji nema novo oboljelih. Među osobama pozitivnim na koronavirus od subote su i štićenici doma za starije i nemoćne osobe Atilio Gamboc u Umagu. Tijekom protekla 24 sata u Zavodu za javno zdravstvo Istarske županije ispitano je 95 uzoraka briseva, a od toga su 42 dostavljena iz doma za starije i nemoćne osobe Atilio Gamboc u Umagu i svi su negativni. Trenutno je u mjerama samoizolacije na području Istarske županije 212 osoba. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije u Hrvatskoj, Stožer civilne zaštite Istarske županije odlučio je otkazati sva javna okupljanja i javne manifestacije u Istri, uključujući Pulski i Motovunski filmski festival te Međunarodni jazz festival u Grožnjanu. Donijeta je također odluka o nužnim mjerama za organizaciju okupljanja na kojima je prisutno više od 100 sudionika za vrijeme trajanja proglašene epidemije bolesti COVID-19. Organizatori okupljanja koji očekuju dolazak više od 100 sudionika obvezni su teritorijalno nadležnoj službi civilne zaštite najkasnije 48 sati prije planiranog početka okupljanja dostaviti obavijest o održavanju okupljanja. Organizatori koji su okupljanje prijavili sukladno Zakonu o javnom okupljanju nisu obvezni ravnateljstvu civilne zaštite dostavljati takvu obavijest. Organizatori okupljanja na kojima je prisutno više od 100 sudionika obvezni su voditi pisanu evidenciju sudionika sukladno uputama i preporukama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo te ju čuvati najmanje 14 dana. Za vrijeme okupljanja svi sudionici obvezni su pridržavati se općih protuepidemijskih mjera i posebnih preporuka i uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Ako se utvrdi da je netko od sudionika okupljanja zaražen koronavirusom, organizator okupljanja obvezan je u najkraćem roku evidenciju dostaviti teritorijalno nadležnoj službi civilne zaštite. Kontrolu provedbe ove odluke i kontrolu pridržavanja preporuka i uputa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo provodit će timovi u koje će biti uključen po jedan inspektor ravnateljstva civilne zaštite i jedan policijski službenik.